Razgovaramo s nezavisnim zastupnikom u Europskom parlamentu Mislavom Kolakušićem. Hrvatska je 1. siječnja napustila vlastitu valutu, uvela euro. Bili ste protiv i među prvima ste upozoravali da će to dovesti do nezapamćenoga vala poskupljenja. Kako ste znali da će se tvrdnje vlade o izostanku poskupljenja uskoro pokazati neistinitima? Pa prvenstveno je trebalo pratiti što se događalo sa svim drugim državama koje su uvele euro. Znači Slovačka, Slovenija i sve brojne druge države. Znači uvijek je rast cijena bio minimalno 15% ili do 50 i više posto. Međutim, ono što se radi u hrvatskim medijima, što vlada gura, cijelo vrijeme se guraju priče o cijenama kave. Jel kava poskupila 1 ili 2 centa? A uopće se ne spominje da su zbog ulaska i prelaska na euro, znači, poskupili stanovi 50%, automobili 50%. Znači, vi nekada ste morali zajedno sa svojom obitelji štediti 20 godina ili 20 godina vam je trebalo da možete kupiti stan, sad će vam trebati 40 godina. Kupovali su se stanovi do 100.000, sada se kupuju do 200.000. Znači, sama činjenica uvođenja eura, bez obzira na inflaciju, je garantirala minimalno poskupljenje u pravom prosjeku od 30%. Znači, to je što je apsolutno svako morao biti svjestan koji želio gledati. I to se naravno i dogodilo. Ono što je napravila Republika Hrvatska, a to je da uđemo u euro u doba najveće inflacije, to nije napravio nitko prije nas, i sigurno neće napraviti više nitko osim nas. Građani su ulaskom u euro u ovom trenutku izgubili minimalno 30% svoje imovine. To je jednostavno tako. Narasle su cijene njihovog polovnog stana i tako dalje. Da li će ga oni uspjeti prodat? I ako ga i uspiju prodat, pa narasla je cijena i onom stanu kojeg će trebati kupiti. Dakle, tu realne pogodnosti nema. Uvođenjem eura 1. siječnja postalo je vidljivo već iz letimičnih usporedbi cijena putem medija da je Hrvatska, nažalost, među najsiromašnijima i najskupljima u Europskoj uniji. Što je, po vašem mišljenju, razlog toga? Skupa država, pohlepa trgovaca, izostanak gospodarske strategije ili nešto treće? Znači, tko su bogate države? Bogate države su isključivo industrijske države. Znači, ako vi dodajete dodanu vrijednost nekoj sirovini. Znači, da li ta sirovina drvo, da li ta sirovina čelik, aluminij, potpuno sve jedno. Znači, vi uzimate sirovinu i umnažate njezinu vrijednost za nekoliko puta. Znači, cijena plastike ili cijena aluminija ili cijena čelika koji je ugrađen u Mercedes umnožena je 100 ili 1000 puta. Mi smo izgubili u potpunosti industriju. Znači, mi smo se sveli na koloniju i turističku državu. Znači, ljudi koji su puno putovali po svijetu znaju kako izgledaju države okrenute prema turizmu. Imate rezorte kojima je sve bajno, koji su kao Monako, izađete kroz vrata rezorta i enormno siromaštvo. Mi više ne proizvodimo apsolutno ništa. Mi smo se bacili sve karte na turizam. Vidjeli smo što se događa u doba krize s turizmom. Krize mogu biti i bit će sve veće. Znači, mi ne smijemo ostati orijentirani na isključivo da nam je turizam jedina grana i biti socijalna, znači socijalna kategorija u Europskoj uniji. Republika Hrvatska je, znači, od relativno razvijene industrijske zemlje postala socijalna kategorija. Šta znači? Znači, raste vanjski dug. Znači, mi dobivamo novac kao najsiromašniji, kao što ga je nekad dobivala Irska i tako dalje. Znači, kao socijalnu kategoriju, a ne razvojnu kategoriju. Jer većina poticaja uvijek završava isključivo u rukama nekolicine ljudi u Republici Hrvatskoj. Jedan manji dio novca se dijeli uistinu OPG-ima i građanima da razvijaju proizvodnju. Jesu li osim porasta zaduženosti u opasnosti i mirovinski fondovi, dakle ulazak u još dublje siromaštvo? Pa mirovinski fond, znači mirovinski fond je trenutno unutar državnog proračuna. Jer kad tako ne bi bilo, ne bi bilo niti jedne mirovine u Republici Hrvatskoj. Od doprinosa u Republici Hrvatskoj mi ne uberemo niti 50% potrebnih sredstava za isplatu mirovina. Ovakvi kakvi jesu, ne mirovine koje bi trebale rasti. Da biste mogli imati novac za raspolaganje koji ne proizlazi isključivo iz zaduženja,
Vi morate stvarati novu vrijednost. Novu vrijednost. Vi ako sagradite apartmansku kuću ili hotel na kojeg su vam izgradili, znači, Nijemci, Austrijanci sa talijanskim, njemačkim pločicama, talijanskim ulaznim vratima, vi niste nikakvu dodali vrijednost. Vi ste dodali vrijednost Nijemcima, Austrijancima i Talijanima. Pa čak i ručnici, znači, koji se koriste u time, posuđe, šalice i sve, je kinesko najvjerovatnije. Znači, mi građujemo kineski boljitak, ne hrvatski boljitak. Naše je tu jedino što operemo, znači, posteljinu, počistimo kupaonu, eto, to je tu. Tu je naša dodana vrijednost koju mi stvaramo. Znači, tako ne možemo dalje. Bez okretanja proizvodnjom mi ćemo samo sve više i više tonuti. Vidimo kad stranci dođu, kažu, nije bitno da li je tvrtka u hrvatskom ili stranom vlasništvu. Evo, sjetimo se Digo Kvasca kao jednog od zanimljivih primjera. Stranci dođu, ugase proizvodnju, hvala lijepa, i tako se događa u većini proizvodnje koju stranci kupe. Oni održavaju malo nešto mlijeka i to je to. Hrvatska je 1. siječnja ušla i u Schengen. Svi su hrvatski zastupnici glasali za. Međutim, jesu li time nestale granice, prepreke, barijere? Pa granice ni na koji način nisu prestale. Znači, evo, primjerice, znači, moj put jučer od Zagreba do Strasbura je trajao preko 12 i nešto sati. Prije 3 godine je trajao čak i 8 sati. Što se događa? Znači, mi smo ukinuli taj ulazak kad govorimo, ne govorimo o gospodarstvu. Govorim o onome što građani uistinu dobivaju. Znači, vi na putu od 10-12 sati jeste li čekali 5 ili 10 minuta na graničnom prijelazu Hrvatske i Slovenije. Rijetko kad su ti prijelazi bili, znači, možda u špici turističke sezone, da je to trajalo sat vremena ili možda nešto više. Znači, tu se gubilo možda nekoliko minuta vremena. Na jednom putu do, znači, jednom Njemcu, Nizozemcu, tih par minuta ne znači ništa. Oni na svojim tunelima ili drugdje čekaju, ili obilascima oko gradovima čekaju standardno po sat ili dva. Znači, što nas čeka, evo, što mene konkretno je čekalo cijelo ovo vrijeme kad sam prelazio granice do Strasbura ili vraćao se od Strasbura do Zagreba. Znači, dolazite na njemačku granicu, potpuno naoružana vojska, specijalna policija, znači, barikade, ulazite u uske koridore, brzina prelaska granice je ograničena 5 ili 10 km, osjećate se strašno. Na austrijskoj granici također vas dočekuje vojska, znači, uniforma, duge cijevi, ponekad rijetko kratke cijevi. Znači, te sve granice su ostale. Vi sada kad prolazite kroz, na primjer, na Bregani kad prolazite, pa vi se ne osjećate ugodno. Imate uski, uski koridori. Samo čekate ko će vas iz zasjede skočiti vas nekom palicom ili vas zaustaviti. Što se u svakom trenutku može dogoditi. Znači, kao što su Austrija i Njemačka uveli granične kontrole. Znači, gdje vas uistinu ne traže, osim ako vas nisu izabrali po nekom kriteriju, osobne dokumente, ali vas opako gledaju. U svakom trenutku to može uvesti i Slovenija i tako dalje. Pravo kretanja bez granica u Europskoj uniji ne postoji već godina. Kakva je inače, po vašem mišljenju, sama budućnost Hrvatske u Europskoj uniji ako govorimo o rapidnom padu broja stanovnika, povećanju zaduženosti, gubitku ovlasti, evo neki kažu, monetarne suverenosti? Da. Mi ćemo biti, znači, najsiromašnija zemlja Europske unije sve dok ne uđe Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Onda ćemo prestati biti najsiromašniji, a do tada ćemo sigurno ostati najsiromašniji. Izvozit ćemo, znači, besplatno ćemo školovati liječnike, ekonomiste, IT stručnjake, koje će onda za 0 kuna preuzimati bogate zemlje poput Njemačke. Sad već možemo reći i Irske, ali Irska je bogata samo zato što je dopustila, znači, praktično besporezni dolazak velikih IT divova kao što su Facebook, Google i ostalo. Tvrdite da ćemo se za 10 godina ponovno naći u nekakvoj zajednici u jugoistočnoj Europi ili? Puno prije. Znači, mi ćemo puno, znači, Euroslavija će biti puno prije, već za nekoliko godina, znači, možda i 3 ili 4 godine ući će ili Bosna i Hercegovina ili Srbija, ili zajedno i Bosna i Hercegovina i Srbija, tako da ćemo mi ponovno biti u zajednici. I oni koji sad kažu, mi smo se odmaknuli od Balkana, mi sad primjerujemo
pripadamo zapadnom svijetu. Moći će to govoriti još svega par godina, kao što je i Slovenija ušla prije od nas. Mi smo ušli prije Bosne i Hercegovine, Kosova, ali uskoro će oni svi biti s nama. A i sada smo u društvu, znači, Bugarske i Rumunjske. Znači, ponovno ćemo biti u jednoj velikoj zajednici. Republika Hrvatska je sada, ulaskom u Schengen i uzimanjem eura, u potpunosti prestala biti samostalna država. Znači, u potpunosti. Što odlikuje samostalnu državu? Odlikuje vlastite granice. Da li Hrvatska ima vlastite granice? Ne. Odlikuje, znači, vlastita valuta. Znači, da možete imati vlastitu monetarnu politiku. Jer znamo šta se događa u situacijama krize. Njemačka i Francuska će super proći. Mi ćemo proći katastrofa kao što je prije prošla Grčka. Znači, to će nam se dogoditi. Znači, mi više ne. Mi smo izgubili temeljne atribute države. Mi smo sad ponovno u jednoj velikoj državi koja više sad liči na možda konfederaciju nego na federaciju, iako o tome bi se moglo jako puno raspravljati, i koji također odlikuje ideologija. Ključ Europske unije je ideologija. Promicanje LGBT kulture, promicanje uvoza, znači, stanovništva iz Afrike i Azije, kao što smo nekad imali u Jugoslaviji. Tad je bila promicanje ideologije komunizam, sad imamo neke druge ideologije koje su glavni adut. I svima onima koji se ne priznaju da to treba biti glavna ideologija, znači u nekoj novoj Euroslaviji, nekom novom eurocarstvu, kao što su trenutno Poljska ili Mađarska, želi ih se uništiti na svaki mogući način, nezakonito im se oduzimaju sredstva, samo iz razloga jel se protive unitarnim pogledima na nove ideologije. Razgovaramo s nezavisnim zastupnikom u Europskom parlamentu, Mislavom Kolakušićem. Sve su jači pritisci na ukidanje prava veta u Europskom vijeću. Je li potencijalno ukidanje jednoglasnosti donošenja odluka u Europskoj uniji zapravo kraj Europske unije, kako neki navode, ili početak političke hegemonije? U tom trenutku, znači, možemo 100% reći da više se ne može ni na koji način raspravljati o Europskoj uniji kao u konfederaciji država, već da je to postala isključivo unitarna federativna država. Gdje je preglasavanje, gdje vi kao država nemate... Mi smo izgubili sve atribute država već sada. Ali sad ćemo izgubiti i pravo glasa odlučivanja o našim temeljnim vrijednostima. Znači, u potpunosti se brišu temeljne vrijednosti pojedinačnih država i pojedinačnih kultura. Do čega to ukupnost dovodi, recimo, za Republiku Hrvatsku? Pa dovodi, znači, do jedne, postoji onaj pojam jedne svjetske vlade. Znači, tad ćemo već moći govoriti o jednoj europskoj vladi. U koji, znači, kako nastaje ta jedna europska vlada? Evo, sad vidimo, znači, svjetski ekonomski forum koji se radi o privatnoj organizaciji, gdje jedna osoba već 50 godina okuplja dužnosnike i državne, znači, čelnike država, na jednom mjestu da bi ih se upućivalo u nove agende koje moraju provoditi. I sada, znači, mi imamo gdje Klaus Schwab govori jasno da su oni involvirani u većini evropskih vlada. Znači, imat ćemo unitarnu evropsku vladu kojom vlada neki čovjek iz Sjene. Inače, desetljećima je Europska unija zapravo usmjerena promicanju vladavine prava, promicanju antikorupcije. Vi u svojim parlamentarnim aktivnostima se izričito zapravo zalažete za antikorupciju. Međutim, nedavna slika, nedavna uhićenja pokazuje da cjelokupno stanje nije tako idealno. Da, znači, najveća korupcijska afera u povijesti čovječanstva, znači, a samim time i u povijesti Europske unije, je nabavka 4,5 milijarde cjepiva za 450 milijuna stanovnika Europske unije. I to znači proizvoda koji ni na koji način nisu dokazana učinkovitost, niti ništa. Zašto bi je trebalo baš 10 komada po svakom stanovniku, da li je trebalo možda 3, 2, 15, ali obveza je, znači, 4,5 milijarde. Njima je trebao jedan, nakon što se počelo rasplitati to klupko, znači, ugovori su tajni, SMS poruke su gurnute po tepih, znači, oni koji provode tu agendu,
i njima je trebala jedna nova korupcijska afera, a ta korupcijska afera je bila fenomenalna. Znači, mi imamo Katar koji je domaćin svjetskog prvenstva pod sumnjivim okolnostima, on se protivi glavnoj ideologiji Evropske unije, a to je LGBT. I kako to sad povezati? Savršeno, otkrilo se, znači, korupcija, da su neki članovi Evropskog parlamenta lobirali za Katar. Zamislite, oni su nešto govorili o Katru, a njih nekoliko i nisu uspjeli izglasati ništa, znači šta, njih tri je glasalo protiv. Znači, jedna potpuno bezvezna korupcijska afera je gurnuta u prvi plan, a jedna mega korupcijska afera koja će nas pratiti, znači, sljedećih 50 godina, jer se tu radi o 50 milijardi eura. A takvih ugovora koji su pod okriljem Europske unije sklonjeni, ima ko zna koliko. U Briselu djeluje nekoliko desetaka tisuća lobista. 7000 od njih ima osobnu dozvolu za ulazak u Europski parlament. Dakle, tu govorimo o svim farmaceutima, trgovcima oružja, svega moguće što postoji. Oni, svako od njih može u svakom trenutku pokucati na vrata bilo kojeg zastupnika u Europskom parlamentu i dolaziti mu sa već, znači, unaprijed pripremljen lobističkim ugovorima i tako dalje. Je li to način na koji se zapravo odvija korupcija unutar institucija Europske unije i koji je vaš stav o lobiranju u cijelosti? Je li lobiranje zapravo institucionalizirana na neki način, kako neki tvrde, korupcija? Da, pa lobiranje jest korupcija. Znači, ne može postojati lobiranje bez korupcije. Znači, ono, jednostavno, to su dva spojena pojma. Znači, po meni je jednostavno nepojmljivo da itko može ulaziti u Europski parlament i vršiti lobiranje. Ali za izgradnju, znači, nekih megalobističkih struktura, kao što je nabavka cijepe, vi ste morali imati, znači, da svi šute kada su se u ožujku 2020. godine zatvarala vrata Europskog parlamenta u strahu od te stravično opasne pandemije virusa koji je među nama od kad postojimo i postojaće dok ljudski rod je tu. Znači, morali ste imati način da kroz sitne razgovore vi ušutkate ljude, preplašite zastupnike u Europskom parlamentu da oni šutke prihvate odluku o zatvaranju koju se ne zna ni ko je donio. Jesu li zastupnici glasali? Ja sam tada pobunio se protiv toga i rekao da će taj trenutak zatvaranja vrata Europskog parlamenta dovesti do potpunog kolapsa europskog gospodarstva. Znači, bio sam 100% u pravu, jer je ta posljedica bila potpuno jasna i razvidna. Istovremeno sam poslao na više od 1100 svjetskih medija razloge zbog čega se ne smiju zatvoriti vrata Europskog parlamenta i koje će biti posljedice toga. Niti jedan jedini medij nije to objavio. Znači, šalje vam zastupnik u Europskom parlamentu. Prevedeno na 14 ili 16 jezika, više se ne sjećam točno. Što mislite, zbog čega? Nitko ne objavio. Tada mi je bilo jasno da će ta priča oko te pandemije i svega tog što će događati biti potpuno koordinirana u svim državama svijeta. I vi ste tada imali potpuno iste rečenice u svim medijima, znači, bili tiskani, da li televizije, potpuno iste rečenice su se izgovarale i niko ko je imao drugačije mišljenje nije mogao imati pristup niti jednom mediju. Vi ste od početka pandemije koronavirusne bolesti upozoravali, pozivali na dijalog, ali isto tako upozoravali na sumnjivu nabavu cjepiva protiv koronavirusne bolesti. Nedavno je Ured Europskog javnog tužitelja pokrenuo i istragu protiv predsjednice Europske komisije. Smatrate li da će Europski javni tužitelj nastaviti tako da ima zapravo potencijale i ključeve u svojim rukama? Pa Laura Kövesi, o kojoj govorim već godinama i koja ima moje potpuno povjerenje, je jedna od rijetkih osoba u Europskoj uniji koja ima snage i hrabrosti provesti ispitivanje, znači, tog slučaja do kraja. Međutim, naravno, jedna osoba nije svemoguća, ne može biti svemoguća. Kakve će oni njoj dokumente dostaviti, da li će joj dostaviti sve dokumente, u to baš i nisam siguran. Vidimo da je zato problem financiranja. Zato što razotkrivanje te koruptivne hobotnice bi možda bio i zadnji čavao u lijesu Europske unije. A i to je teško da će oni to dopustiti. Iznimno teško.
Inače, pandemija koronavirusne bolesti nekako je u strani nestajala je iz medija, iz malih ekrana, otkako je izbio rat u Ukrajini. Kako to komentirate? Da bismo mogli shvatiti uopće kako funkcionira cijeli svijet i kako funkcioniraju cenzura i mediji, moramo znati ko je vlasnik medija, ko je vlasnik farmaceutskih kompanija, ko je vlasnik vojne industrije i tako dalje. Sasvim slučajno, znači, kada je krenula pandemija, vi niste smjeli govoriti ništa. Znači, niste smjeli iznositi niti podatke iz medicinskih enciklopedija, znači o koronavirusu, o čemu služi temperatura u ljudskom organizmu. Vi niste smjeli ničemu govoriti. Odmah je uslijedilo brisanje, znači, ako niste rekli, znači, onih nekoliko rečenica koje su morali se govoriti u svim medijima. Znači, krenula je prvo cenzura na Facebooku. Znači, potpuno su mi blokirali ovoga, znači, i dosege i sve. Znači, pošto u Republici Hrvatskoj, kao i u brojnim drugim državama, postoji, znači, kazneni zakon koji cenzuru kažnjava se zatvorskom kaznom. Mi smo odmah uputili, znači, headquarteru, znači, u Dublinu i Facebooku. Rekli smo da ćemo sutra dan podnijeti kaznene prijave. To je taj članak za koji je propisana ta i ta kazna, znači onemogućavanje govora, pošto je ovo onemogućavanje u medijima, znači otežani oblik kaznenog djela. I Facebook je promptno reagirao i u roku par sati ja više nisam imao nikakvog i nikada problema sa cenzurom na Facebooku. Na moje stranici, naravno, kada bi se moji govori prenosili u grupama, u mojim grupama, znači koji imaju po nekoliko desetaka tisuća članova, nastala je cenzura i oni koji su imali domet, znači pojedine objave u desetinama tisuća građana, sada su par stotina. Međutim, ista ta cenzura se nešto kasnije dogodila na YouTube-u gdje su mi obrisali desetak videa sa nekoliko miliona pregleda i mi pišemo YouTube-u, YouTube ne odgovara. I sad, znači, ajmo mi vidjeti ko je vlasnik YouTube-a. Vlasnik YouTube-a, kompanija Alphabet registrirana u najvećoj poreznoj oazi na kugli zemaljskoj gdje su registrirane i sve najveće tvrtke na svijetu, znači u američkoj državi Delaware, gdje vi možete zaraditi nekoliko tisuća milijardi dolara, ali ćete platiti samo 300 dolara poreza. Znači, priča o nekim britanskim otočima kao poreznim oazama ili nekim drugim državama su smiješne. Najveća porezna oaza je država Delaware, odnosno Sjedinjene Američke Države. Šta smo mi utvrdili? Ko je vlasnik, znači, Alphabeta, ko je vlasnik YouTube-a? Tvrtka BlackRock i Vanguard. Prije toga ja sam slušao i o tim tvrtkama, ali mi ništa to, mislio sam možda ljudi pretjeruju. I vidimo, znači, vlasnik Alphabeta, odnosno YouTube-a, BlackRock, Vanguard i još njihovih nekoliko malih fonda. Onda smo počeli istraživati ko je vlasnik Pfizera, BioNTech-a i svi. BlackRock, Vanguard. Onda smo počeli istraživati ko je vlasnik svih najvećih kompanija na svijetu. BlackRock, Vanguard. To je bilo šokantno otkriće. Nakon što je sve veći broj ljudi, uspjeli smo probijati tu cenzuru i pobijati te lažne podatke o cjepivima, o umrlima i veliki broj ljudi je shvatio da je 99% podataka koji su iznošeni u mainstream medijima, znači u potpunosti lažan. Vidjeli smo da će oni preći BlackRock, Vanguard, tražit će zaradu negdje drugdje. Inače, BlackRock, Vanguard su vlasnici i svih medija na svijetu. I vi kad ljudi se čude, pa kako to sad naš medij je bio ovako, sad više nije. Pa promijenili su vlast. Smatrate da oni uistinu tako utječu na demokraciju? Oni odlučuju o svakom koraku na svijetu. Znači o svakom. Znači da li će voda biti flaširana u staklene flaše ili u plastične. Odlučuju oni, niko drugi. Jer su oni naravno vlasnici i Pepsija, i Coca-Cola, i svih mogućih prehrambenih tvrtki za koje su građani ikada čuli. Znači, to svaki građanin može vrlo jednostavno provjeriti. Imate stranu CNN Business koji vam vodi 10 glavnih dioničara, 10 glavnih dioničara svih važnih kompanija na svijetu. Taj CNN Business, znači, to je stranica od američke CNN kompanije. Ali tko kompanije zapravo pravno ima mogućnost? I sad oni imaju, znači, onaj izgovor. Ne, mi nismo, oni su vlasnici svugdje 10%. Da, ja A1 sam vlasnik 10%, ja A2 vlasnik sam 7%, ja A3 sam vlasnik 4%. Znači, ali što je najveća zanimljivost, znači BlackRock je suvlasnik, odnosno vlasnik Vanguarda, Vanguard je vlasnik BlackRocka. I sada šta? Dolazimo do gdje su oni trebali sada preusmjeriti svoju zaradu.
Bilo je potpuno jasno da ova priča prestaje. Znači, oni zarađuju tisuće i tisuće, doslovce milijardi. Znači, njihova prije dvije godine vrijednost te dvije kompanije je bila procjena 17 trilijuna dolara ili kako mi govorimo, bilijardi. Oni su također vlasnici, znači, i Lockheeda, i Boeinga, i svih kompanija koje proizvode oružje. Znači, vidimo, oni su sad sklopili ugovor o obnovi Ukrajine nakon rata. Pa zamislite tu situaciju. Vi, dakle, prodajete rat oružje kojim će Ukrajina biti razorena. Vi prodajete obnovu nakon razaranja, vi prodajete, znači, cijeli komplet. Znači, sve te države koje su bile okolo nisu više ulagale u oružja, sada će one uložiti tisuće milijardi u oružje. Genijalna priča. Nakon novog rata slijedit će neki novi projekt, pa iza njega novi projekt. Međutim, šta se događa sa građanima? Dolazi do enormnog povećanja bogatstva uskokroja ljudi. Znači, gdje nekolicina ljudi ima tisuće milijardi eura. Dolazi do drugog reda, to bi bili, znači, drugi red milijardera i bogataša, a onaj srednji sloj koji je nestao u Republici Hrvatskoj, polako će nestati i u Europskoj uniji, Sjedinjenim Američkim Državama i u suradnji drugim državama. Vratimo se još malo na pandemiju. Tko zapravo pravno ima mogućnost uklanjati sadržaje? Kako je to regulirano? Je li uistinu moguće da se kućnim pravilima uklanjaju određeni sadržaj ili zato postoje institucije vlasti? Nije moguće. Znači, cenzura je kazneno djelo u većini država. Cenzura je zabranjena u ustavima mnogih država. Znači, to je nije moguće. Kao što nije moguće da vi sad kućnim redom u vašoj zgradi propišete da ćete svako ko ne stane u toj zgradi, da ga vi imate pravo istući, izbaciti na glavačke fizičkom silom. Naravno da ne. Vi takve stvari ne možete. Znači, time nije uklonjena, ali svi žmire. Zašto žmire? Zato što, znači, kao što smo rekli, BlackRock, Vanguard, vlasnici su i medija, i društvenih mreža, a i jako su pogodovali i financirali, znači, izbore kao u Hrvatskoj, tako i u svim drugim državama. Kada je riječ o medijima... Nije im uspjelo, znači, u Mađarskoj, nije im uspjelo u Poljskoj, ali u drugim državama je. Kada je riječ o medijima, spominjali ste u nekoliko navrata u svojim parlamentarnim nastupima i aktivnostima da su pojedini mediji tijekom pandemije koronavirusne bolesti višestruko povećali svoju dobit. O čemu se radi? Da, znači, imamo portal Index, znači, koji je od miliona kuna iz pandemijske 2019. došao do 20 miliona kuna u 2022. godini prihoda, a da vi niste mogli na njihovim stranicama vidjeti nikakve reklame. Znači, kako su oni taj novac zaradili. Nadam se da ću biti jednog dana u prilici da to sve podrobno ispitam i da... I da, ako ima potrebi, da ti ljudi odgovaraju za to. Koja je vaša zapravo projekcija, kada govorimo o vladavini prava, budućnosti slobode medija, budućnosti uopće nekakvog demokratskog donošenja odluka i participacije građana? Vladavina prava je praktično nestala. Znači, vladavina prava više ne postoji. To najbolje vidimo sada, znači, kada se Mađarskoj uskraćuju novac, gdje oni kažu, mi se pozivamo, vi ne poštujete vladavinu prava, vi ne poštujete LGBT. Kakve veze ima LGBT, vladavina prava, promicanje, znači, promjene spola u osnovnim školama ili vrtićima, kakve to ima veze sa vladavinim prava, kad je ko ulazio u Europsku uniju da se je reklo da je promjena spola obvezatna, znači, da se to moraju djeca podučavati već u vrtiću, znači, niko nikada, to nema nikakve veze sa vladavinom prava, to ima veze sa ideologijom. A ako se primjenjuje ideologija, a ne pravo, onda je vladavina prava prestala postojati. Znači, vladavina prava i pravo i pravda su nešto za što ćemo se morati ponovno izboriti, jer je ono nestalo. Znači, jedini zakon koji može biti pravičan su vam iznimno kratki zakoni. Znači, zakon je od 10-15 članaka. Vi kada stvarate enormnu količinu propisa, vi svaku stvar možete tumačiti na jedan ili drugi način. I tada vladavina prava ne postoji, jer se jednom građaninu sudi i daje pravo na jedan način i daje mu se obveza na jedan način, a drugom koji je naš
se daje na drugi način i sudi mu se potpuno drugačiju presudu dobiva od drugog građanina, znači vladavine prava u šumi propisa, a Europska unija generira tisuće propisa, ne tisuće, stotine tisuća propisa svake godine. Može li biti slobode medija u situacijama, kako ste nedavno u parlamentarnim nastupima istaknuli, kada većina medija zapravo su u vlasništvu korporacija? Ne može. Znači, to su suprotne strane. Znači, korporacija je vlasnik i medija, kao što smo rekli, farmaceutske industrije. Znači, kad imate istog vlasnika koji je vlasnik medija, farmaceutske kuće, vojne industrije, o kakvom vi mediju možete govoriti? Mediji su tada prestajali postojati. Nažalost, mediji, osim ovih koji možemo nazvati volonterskih medija i malih medija, su prestali biti mediji. Oni su najobičniji džavom plakati svojih korporacijskih vlasnika. Znači, ne postoje. Oni su tu samo da bi provodili agende i umirivali ljude. Razgovaramo s nezavisnim zastupnikom u Europskom parlamentu, Mislavom Kolakušićem. Posljednjih tjedana u Republici Hrvatskoj aktualna su uhićenja hrvatskih građana po teškim optužbama za trgovinu ljudima. Vi ste nedavno i u plenarnim raspravama sudjelovali i očitovali se o tome pitanju. Koji je vaš stav? Znači, to je nevjerojatno tragična situacija, znači gdje pojedinci kupuju ljude, kupuju djecu. Znači, gdje su oni kupili djecu? Znači, oni kupuju djecu u Africi. Sad ovako. Imamo, znači, Kongo. Kongo je od 2016. godine izrijekom zabranio, odnosno obustavio postupke posvajanja djece. Od 2013. godine su imali kroz van institucionalni Znači, ovdje imate izmjenu obiteljskog zakona kojim se obustavljaju svi postupci. Znači, ne postoji sudski postupak u Kongu u kojem se može donijeti zakonito rješenje o posvajanju kongoanske djece. 2013. godine je bilo kroz različite manje direktne izmjene zabranjeno posvajanje djece, odnosno bilo je dopušteno posvajanje djece, ali djeca nisu mogli dobiti dozvolu za izlazak izvan Konga. Dakle, Hrvat ili Amerikanac, on je mogao doći u Kongo, posvojiti dijete i živjeti sa svojim posvojenim djetetom u Kongu. Ali ga nije mogao izvesti izvan Konga i doći s njim živjeti u Ameriku, Sjedinjene Američke Države, Republiku Hrvatsku, Italiju ili bilo gdje drugdje. Od 2016. godine prestala je bilo kakva mogućnost legalnog posvojenja. A mogućnost izlaza iz Konga također već nije postojala od 2013. Znači, mi imamo presude konguanskog suda koje mogu biti A. Znači, ili temelj mita, znači da je neko podmitio suca da donese protuzakonitu odluku. Možete vi uopće zamisliti nekog suca konguanskog ko kaže u redu, neka roditelji koje ja nikada nisam vidio, ne znam ništa o njima, možda su monstrumi, možda ubojice, neka posvoje konguansko dijete koje ja također nikada u životu nisam vidio i ja ću prekršiti konguanski zakon i riskirati gubitak svog sudačkog mjesta i da završim u zatvoru. Možete zamisliti tu situaciju? Da ona nije podloga na korupciju. Ja ju ne mogu zamisliti i ona se sigurno nikad nije dovoljna. Drugi način je da je neko u Photoshopu, znači vidio neku presudu, bilo koju konguanskom predmetu, i ovoga vidio i napravio presudu, znači u Photoshopu, i donio nam u hrvatskom, velebnom hrvatskom pravosuđu, koji je, znači, ovjerivalo, znači, tisuće i tisuće falsificiranih potraživanja u predstečajnim nagodbama, na što su moji kolege zatvarali oči. A ja kada sam ukidao i rekao da se radi o očitim falsifikatima koji su predmet kaznenog djela i da mi moramo uhapsiti te ljude koji su to podnijeli sudu, Visoki trgovački sud je ukidao sve moje i rekao da ja ne smijem uopće razmatrati ta potraživanja i da ih ja moram priznati. Ali kako imamo moguće sad situaciju, znači, gdje su hrvatski suci ovjeravali istinitost konguanskih presuda o posvajanju, za koje nisu niti provjerili sa konguanskim sudovima jesu li ih ikada ti konguanski sudovi donijeli?
Nikada nisu. Znači, svaki taj sudac, pa teško da je itko toliko glup da dobije na svoj stol, znači, presudu konganskog suda o posvajanju i da ne ukuca u Google i vidjeti presude usvajanje u Kongu. Prvo što će mu izaći, nije dopušteno posvajanje u Kongu. I vi, nakon što to znate, ne zatražite vještačenje, znači, te presude koja vam je donesena. Ne pitate putem Ministarstva pravosuđa, Konguanski sud, da li je ikada donio tu presudu. Vi to napravite. Temeljem toga, znači, još luđe, izdaju se, znači, dokumenti o djeci koji niko nije vidio, niko nije provjerio da li su ta djeca oteta, ukradena, plaćena, da li ta djeca imaju živu rodbinu koja ne zna gdje se one nalaze. Znaju. Znači, svi sudionici u tom postupku su zatvorili oči. Da li roditelji mogu reći, ja sa sigurnošću tvrdim da to dijete nije oteto? Temeljem čega? Jesu li oni ikad vidjeli Konguanski sud? Jesu li ikad vidjeli to dijete? Jesu li ikada vidjeli, znači, ravnatelja sirotišta? Jesu li ikada vidjeli odvjetnika koji im je omogućio? Znači, jučer smo u Otvoreno vidjeli jednog čovjeka koji kaže da je crni vitez sve omogućio, iza kojeg on sumlja da je kriminalac koji je pomogao prilikom posvajanja 2013. ali ta djeca su spašena siromaštva. Pa da li bismo mi u Hrvatskoj dopustili da Norvežani na autobusnim postajama spašavaju hrvatsku djecu od siromaštva u Hrvatskoj? Jer su gotovo sva djeca u Hrvatskoj siromašna u odnosu na djecu u Norvešku ili Švedsku. Kako je uopće moguće da su svi zapravo ignorirali činjenicu da je u Kongu međudržavno posvojenje zabranjeno još od 2016. godine? I jesu li hrvatske institucije u ovom slučaju sudovi zapravo bili sudionici u tim nezakonitim aktivnostima? U svakom slučaju da su bili. Znači, o čim nisu provjerili. Znači, imate zakon o parničnom postupku, koji se primjenjuje zakon van parničnom postupku. Znači, sud neće dopustiti raspolaganje stranaka koje su u suprotnosti s javnim moralom. Znači, vi morate utvrditi da li je taj dokument koji je vama došao u suprotnosti s javnim moralom. Ako je falsificiran, naravno da je u suprotnosti. Ako je predmet korupcije u Kongu, a nije moguće donijeti zakonitu odluku o posvajanju, znači, strancima unutar Konga, znači, on mora biti u suprotnosti sa temeljnim pravnim poretkom Republike Hrvatske. I oni su u tome sudjelovali. Zašto su oni u tome sudjelovali? To moraju institucije utvrditi. Da li je u Hrvatskoj iko utvrđivao ti suci koji su utvrđivali te lažne tražbine? Da li je iko ih pozvao odgovornost? Nije. Da li ih treba pozvati na odgovornost? Naravno da treba. Ovo je samo još jedan dokaz da mi hrvatsko pravosuđe moramo izbrisati do nule i sagraditi ga iz početka. U Hrvatskoj ne postoji niti vladavina prava, a čovjek bez vjerovanja u vladavinu prava i pravdu ne može živjeti. Zbog toga je ogromni broj hrvatskih građana iznimno frustriran, jer zna da u Hrvatskoj nema pravde. Bez izgradnje pravde nemate ni izgradnje ozbiljnog gospodarstva i nemate sretne ljude. Razgovaramo s nezavisnim zastupnikom u Europskom parlamentu, Mislavom Kolakušićem. Europska unija posljednjih godina iznimno mnogo ulaže u zelenu i digitalnu preobrazbu. Konkretno, donose se sve složeniji i složeniji ekološki propisi. No, kako to izgleda u praksi? Neki dan ste u plenarnim raspravama spominjali primjer plastike. Da, znači, recikliranje plastike je jedna od najvećih laži Europske unije i jedna od najvećih laži Europske agende. Znači, od pet najčešće korištenih vrsta plastike ili šest, znači, oni koji čine gotovo većinu otpada, znači, njih pet se uopće ne reciklira, reciklira se samo jedna. Znači, reciklira se pet ambalaža u koju mi, znači, punimo vodu, sokove i tako dalje. Sve ostalo se ne reciklira. Već u startu ne postoji nikakva mogućnost, jer nema nikakve ekonomske isplativosti reciklaže te ostale plastike. Znači, samo se vrti ta lažna agenda. Na koji način se reciklira, znači, plastika u Europskoj uniji? Kao u Hrvatskoj, kada se pod okriljem noći sva plastika odvodi, znači, na komunalni otpad.
Znači ona samo privremeno ju građani odlažu u neke žute spremnike da bi ona kompletno završila sa ostalim otpadom. Ili kao što smo vidjeli, znači većina europskih država svu tu plastiku izvozi u Afriku i Aziju. Znači siromašne, znači ta plastika se ne odlaže na njihovom komunalnom otpadu, nego se odlaže na komunalnom otpadu, znači Afrike i Azije. Da bi postojao minimuma mogućnosti za bilo kakve početke reciklaže plastike, znači mi bismo morali samo plastiku odvajati u najmanje 6 različitih kontejnera. To se naravno nikad neće dogoditi jer je to nemoguće. Pitanje je da li je uopće, znači, plastika najveći problem naš. Apsolutno da nije. Znači nije problem plastika. Problem su količine plastike. Međutim, ljudima je iznimno jednostavno manipulirati. Kao što se ljudima manipuliralo tijekom pandemije, tako se sada ljudima manipulira, znači, i po pitanju plastike. Znači, ljudima date neku glupost, kao što su bila lažna cjepiva, sada im date glupost, mi smo zabranili jednokratne vrećice. Ne, nisu ih oni zabranili. Oni su samo odredili da se one naplaćuju. Znači, možemo reći da je nešto smanjen obim tih vrećica koje se kupuju na blagajni, ali su, znači, stvorene one skupe vreće koje je još teže reciklirati od ovih. I sad imamo koju situaciju. Vi ste sretni. Znači, zelena agenda je zabranila plastične slamke, pa nam sad svako piće koje pijemo sa slamkom ima okus kartona. Zabranili smo plastične štapiće za uši. Zabranili smo besplatne vrećice koje su u konačnosti donijele samo do toga da su stotine milijardi eura iz džepova građana prešle u velike trgovačke lance. Znači, oni su u biti omogućili da trgovački lanci na nama zarade još nekoliko stotina milijardi eura, a svi skrivaju pogled kada uđu u bilo koju veliku trgovinu da je 70% sve ambalaže u plastici. I to u plastici koju nitko nikada neće reciklirati. U toj plastici. Zašto se to radi? Zato što jednostavno većina ljudi je iznimno naivna i iznimno lako je njima manipulirati. Oni dođu sretni, uzmu svoju onu jednu višekratnu vrećicu, natrpaju je sa 30 artikala koji su zamotani u plastici. U zapadnim zemljama, znači, to već dolazi do uistinu nevjerojatnih situacija gdje se jedna jabuka zamata u plastiku, dve jagode u plastiku, svaki odrezak ima svoju plastiku. I ako hoćete uzeti kilu mesa, vi morate uzeti 20 zapakiranih odrezaka u plastiku. Ali mi smo ekološki osvješteni, mi smo zeleni, mi smo pravi, mi idemo u dobrom smjeru. Sve je to jedna ogromna, velika laž i prevara. Znači, najlakše je Europskoj uniji propisati i reći, nema više plastike. Kupovat ćete svoja omiljena pića u staklu, vaše jabuke će biti u papiru, ne kartonu koji sadrži ljepila. Znači, bit će ili u papiru, ili ćete, znači, nema ni tetrapaka, nema ničega, sve će biti u staklu. Ali zašto do toga ne dolazi? Zato što bi obim prodaje artikala pao najmanje 10 puta. Znači, vi da donesete onu količinu artikala koja je sada zapakirana u plastiku, da je donesete u staklo, pa vi biste morali nositi 100 kila stakla. Znači, industrija bi stala, njihova ogromna zarada, koja je ponovno BlackRock i Vanguard, bi bila za 10 puta smanjena. Inače, kada govorimo o plastici i otpadu, stava ste da... Znači, da je imalo stalo, znači, vodstvu Europske unije i bilo kome do zdravlja građana, znači, plastike ne bi bilo. Inače, kada govorimo o plastici i otpadu, stava ste da građani ne bi trebali dvaput plaćati komunalne usluge, s obzirom da, kako ste nedavno rekli u plenarnoj raspravi, građani već plaćaju poreze kroz, znači, druge sustave, prirezi, porezi. Tako je. Znači, imamo situaciju, znači, da su razlika, na primjer, naplata cijena vode od potpuno, znači, da se voda za ljudsku upotrebu uopće ne naplaćuje, znači naplaćuje se samo industriji. Odvoz smeća vam može biti iznimno jeftin, kao što je to primjerice u velikom dijelu Belgije. Znači, da vas kompletan odvoz košta
2 eura za cijeli mjesec. Ili može biti sve enormno skupo kao što je to u gradu Zagrebu, Splitu, Republici Hrvatskoj. Znači, ono što građani ne znaju, znači da smo mi sve te usluge već nekoliko puta platili. Znači, porez na dohodak je prihod jedinica lokalne samouprave. I sad pazite, tu najsuludiju situaciju koja vam mora mozak eksplodirati. Na taj porez koji već plaćate, dakle, jedinicama lokalne samouprave, on je nekad davno bio prihod države. Sad je postao prihod jedinica lokalne samouprave. Vi na to što plaćate lokalne samouprave, lokalna samouprava vam još naplaćuje prirez. Znači, vi to plaćate, odvoz smeća, vodu, sve ste to već ne platili, nego 100 puta preplatili. I sada vam se to još ponovno naplaćuje. Ali kao što kažem, znači, građane je tako jednostavno uvjeravati da je to u redu, da oni gradu Zagrebu plate i porez na dohodak, da mu plate i prirez i nakon toga da mu plate odvoz smeća, jedan od najskupljih, da sad voda poskuplje. Kakva naplata vode u gradu Zagrebu, u Republici Hrvatskoj? Hrvatska je zemlja sa najvećim zalihama vode. Kakva naplata vode? Znači, oni vam samo proturaju kroz sve te kvazi medije, znači oglasne panele. Proturaju, loša instalacija, gubi se voda. Pa kud je otišla ta voda? Pa opet je otišla u zemlju koja je ispod, na njoj se nalazi grad Zagreb, Republika Hrvatska. Mislim, pa to je katastrofa. Odvod smeća, voda, moraju biti besplatni. I to do razine da je čak besplatno i jednom godišnje puniti bazen. Čak do te razine. Vjerujem da će biti prilike još da o tome razgovaramo. Hvala vam na razgovoru i do nekog sljedećeg puta. Lijep pozdrav. Hvala i vama.